Realne veze žena u znanosti, akademiče Pusiću, poštovana članice uprave, gospođa Šarić-Dombaj, znači AMSD, poštovane stipendistice, mentori, članice, članove povjerenstva, svi uzvanici, srdečno vas pozdravljam u ime predsjednika Vlade, gospodina Plenkovića i svoje osobno ime i s velikim zadovoljstvom vas pozdravljam na ovom današnjem događaju još jednoj dodjeli nacionalnog programa stipendiranja Gorea UNESCO za žene u znanosti. Ja bih se zahvalio izbornom povjerenstvu koje je bilo prije napravljeno. Tu bi još istakao jasno tvrtku L'Oreal koja to financira gospođu Dombaj, zatim Ružicu Herceg, Rut Carek i Josip Dugučić. Dakle, to su ona logistika koja uvijek stoji iza nekoga projekta. Uloga žene je iznimno kompleksna. Stipendija koju ove mlade dame danas primaju rezultate njihovog dugotrajnog truda, odricanja, upornosti i entuzijazma. Nagrađena dvijema Dekanovim nagradama, nagrade Josip Lončar i stipendijama Ministarstva znanosti i obrazovanja kao i grada Zagreba. Iskrene čestitke, dragi Marseli, možeš nam ostati.